jest trenutno stanje. Dakle, imamo ovdje 217 hospitaliziranih građana zbog COVID-19, njih 49 je čak na respiratorima. Poruke koje zajednički želimo uputiti, osobito ljudima ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a to je cijepljenje, to je primanje booster doze za one koji su primili prvu i drugu dozu, to je poštivanje epidemioloških mjera, slušanje struke, infektologa, epidemiologa, dakle liječnika, onih koji su najpozorniji da ovim okolnostima daju preporuke za odgovarajuće ponašanje, na taj način zaštite naše građane, naravno stave što je moguće više epidemiju pod kontrolu i smanje smrtnost od COVID-19. Što se tiče količina cjepiva, njih ovdje ima više nego dovoljno u izobilju, rekao bih, i svi koji žele da se cijepe to mogu učiniti. Posebno pozivam starije sugrađane koji su u najvećem riziku, sve one koji su iznad 60 godina, i na njima je, na njihovim obiteljima, da im pojasne, prenesu zašto je dobro cijepiti se i na taj način imati veću zaštitu od COVID-19.